Možda misliš da si cool. Maybe you think you are cool. Lajkaš Facebook i drugo sve. You like Facebook and jada ting. Ali moraš još da surfaš mrežom. But you need more surfing use, man. Treba ti još da skontaš se. Take a time to understand. Šta će meni savjet tvoj? Ko da ja to nisam znala. Ametnica si. Ja ti super radim sve. Stvarno? Jer ja više nisam mala. Budućnost mladih je zapravo ono što ih čeka u životu. Inače, budućnost je nešto što će se desiti, općenito. Nešto znači što će se desiti sutra, preko sutra, nije bitno za nekoliko vremena, nešto što mi planiramo, ali ne možemo točno isplanirati kako će biti jer ne znamo što donosi sutra. Pa budućnost je nešto pozitivno, vjerovatno, ali zavisi budućnost ovdje nije baš osigurana. Ja mislim da budućnost najprije predstavlja zaposlenje u struci za koju se završi, nakon toga zasnivanje porodice i sve nakon toga što dolazi. Pa budućnost bi za mene bila sve ono što ću ja da radim u svom bližem životu, daljoj budućnosti. Što ću ja da, vjerovatno da nastavim sa fakultetom, završim srednju školu, pa onda formiram porodicu. Tako da budem netko i nešto, da sam obrazovana. Budućnost svoju gledam da postanem prvo bolji, najbolji čovjek, normalan, da ne budem dvolična kao što su neki. Vjerovatno da budem samostalna, da imam svoj život, da imam svoj novac, da budem samostalna, da niko ne može upravljati sa mnom. Pa za početak, na primjer, završiti srednju školu, otići na fakultet, naravno, možda zaljubiti se također, naravno, obitelj, djeca, posao neki normalno. Svoju budućnost vidim tako što prvo želim da završim srednju školu, zatim fakultet, da budem uspješna u svom životu. Zamišljam je uz dobar posao, porodicu i ugodan život. Ja svoju budućnost vidim okružena prijateljima i ljudima koji me vole. Zamišljam da moja budućnost bude izvođenje posla kojeg ja volim, na primjer pjevačke vode i slično, sviranje. Ne znam, volila postati pjevačica. Ja vidim svoju budućnost izvan ovog mjesta, nadam se. Ne planiram svoju budućnost, živim za svaki dan. Uopće ne znam kako će moja budućnost izgledati. Znači, da bi u budućnosti nam bilo lijepo, moramo razmišljati sad, jer se u budućnosti osjećaju posljedice sadašnjosti. Tako što će biti bolji u društvu, više će pažnje posvećivati učenju, čitanju knjiga i tako će bolje utjecati na budućnost. Mi kao mladi moramo da se potrudimo za našu budućnost, jer niko od starijih neće to da uradi. Pa ja ću biti odgovorna za svoju budućnost, jer ja ako odlučim, ako sam baš sigurna da mogu nešto uraditi, ja ću to uraditi. Mislimo da najviše možemo utjecati mi sami na našu budućnost, a također na našu roditelj i naša okolina. Prije svega, sama ja ću to utječem na to, sama da se potrudim, zatim uz pomoć mojih roditelja, prijatelja. Pa, na budućnost djece mogu utjecati roditelj. Naprimjer, ako neko dijete ne želi da ide u školu, a roditelj mu nameće da upiše neku školu drugu, može da mu poremeti njegove snove i njegovu budućnost. Mladi mogu utjecati na svoju budućnost svojim trudom. Znači, ne može netko očekivati nešto od budućnosti, a da samo sjedi i čeka kad će se nešto desiti. Mladi ne mogu sami utjecati na svoju budućnost. Pa može utjecati dobra volja i upornost i optimizam najčešće. Na bolju budućnost mladih može utjecati obrazovanje, mogu utjecati odnosi u društvu, odnosi u porodici. Za mlade nije dovoljno samo da uče da bi obezbijedili svoju budućnost. Mi ako želimo, mi ćemo uspjeti u životu. Mi ako ne želimo, ako nam je sve jedno šta ćemo da postanemo u budućnosti, to je negativan utjecaj. Pa mene jedino može poremet manjak financijskih sredstava i ništa više, jer ja na moje želje i ciljeve niko ne može drugi utjecati, jer sam ja uporna i ono što želim pokušavam ostvariti. Materijalno stanje utječe na budućnost tako što, na primjer, postoje neke osobe koje ne mogu da priušte sebi školovanje i to im također može. Možda oni imaju svoj talenat za budućnost, nešto što žele, ali nemaju novca i ne mogu nastaviti sa tim da ostvare svoj san.
Ja budućnost svih nas zamišljam prosperitetnijom nego što nam je današnjost i da ćemo mi u našoj bar budućnosti, ako ne bližoj, da će bar naša djeca i unučad imati bolje uvjete za život i da ćemo moći da se povežemo sa ljudima širom svijeta na lakše i pristupačnije načine nego danas.